Ovim slobodnim govorom pozdravljam sve maturante koji ovih dana slave svoje zadnje srednjoškolske dane. Želim im sretnu budućnost i nadam se da će je moći ostvariti ovdje. Međutim, bojim se da će mnogi od njih koji su danas maturanti sutra biti emigranti. Njima, a i svima ostalima imam potrebu uputiti jednu ispriku. Mi koji smo sada zreli, odrasli, radno i intelektualno sposobni ljudi, svi, bilo da smo politički aktivni ili smo oni drugi koji su politikom ogađeni, svi smo podbacili. Očito nismo Hrvatsku uspjeli oblikovati u zemlju koja bi bila dostojna njihove mladosti i njihovih snova. Hrvatska je nažalost danas zemlja u kojoj mutni, kompromitirani, poslovni ljudi koji su bliski vlasti mogu preko noći steći basnoslovno bogatstvo i nakon toga postati ministri. Hrvatska je danas zemlja u kojoj ministri koji bi trebali biti predmet ozbiljnih korupcijskih istraga, umjesto da ih se preprati u pritvor, postaju viceguverneri. Hrvatska je država u kojoj je vlada postala kao protočni bojler, trajno se rekonstruira, jer više niti jedna ministarska stolica nije ostala čista i od korupcije neokaljana. Hrvatska naprosto nije država zdravih pojmova. Nije zdrava zato što nismo u stanju jasno reći što je što, pa stvari i pojave nazvati pravim imenom. U načinu kako u javnosti ocjenjujemo brojne događaje, kako ih komentiramo, kako o njima govorimo, pretvorili smo Hrvatsku u državu koja je pameti rekla zbogom. Zato, dragi maturanti, ova starija generacija, naša generacija, moja generacija je za sve to skupa kriva i teško da mi sami bez vaše pomoći možemo Hrvatsku, a onda i svijet učiniti boljim mjestom. Zato me žaloste vijesti poput ovog nemilog događaja u industrijsko-obrtničkoj školi u Slavonskom Brodu. Ponavljam, maturanti, niste vi za to krivi. Krivi su mnogi drugi, pa tako i mnogi koji u ovom Hrvatskom saboru sjede, jer bilo je puno takvih sličnih pozdrava i ikonografije u javnom prostoru koje politika nije osudila. Mnoge zle stvari, zla stvar tolerira, pa vam ja zato želim reći da ono što izgleda kao fašistički pozdrav, ono što zvuči kao nacistički pozdrav, ono što za svoj cilj ima stvoriti ozračje ustaštva, nacizma, fašizma, to je upravo takav svijet, a ja vas u takvom svijetu ne želim vidjeti. To je svijet razaranja i smrti, a ja vama želim život u sreći, u stvaranju, u toleranciji. Zato od vas tražim da budete bolji od kukavičluka, od licemjerja, od neznanja i površnosti, pa i manipuliranja u koje vas je ova sadašnja vlast uvukla. Tražim od vas da budete kritični i da se ne date navući na ustašluk i na fašizam. U doba kada vam je svijet putem interneta dostupan na dlanu, molim vas, ne povodite se za budalama. Puna ih je naša politička i javna scena, a vi budite bolji od toga. Jer jedino s vama boljima i Hrvatska jednog dana može biti bolja. Hvala. Hvala. Imamo jednu povredu Poslovnika poštovanog zastupnika Zekanovića. Čim je povrijeđen Poslovnik? Poštovani potpredsjedniče, članak 238. Dakle, kolegica ovdje lovi vještice. Prvo je lovila vještica Karamarka koja ispada nije vještica, lovi vještice i vještice po Slavonskom Brodu. Dakle, gospođo Orešković, dizanje ruku u zrak nema nikakve veze s fašizmom. Ja ne znam, vi tražite, vi bi se spasili da u Hrvatskoj promaršira odred fašista, jer bi se onda imali protiv koga boriti. Na vašu žalost nema ih. Nema ih, ne postoje ti. A vi dalje sanjajte i izmišljajte. Kolega Zekanović, vi znate da je to bila replika, pa ćete dobiti opomenu.